Mi je da je danas lijep ovako vedar dan, da su svi dobro raspoloženi i optimistični. Očekujem da što veći broj hrvatskih građana iskoristi svoje demokratsko pravo, da glasa za Hrvatsku u kojoj se poštuje Ustav, u kojoj se poštuje ustavni poredak, da Hrvatska ostane čvrsto integrirana u zapadni krug, u okviru Sjevernoatlantskog saveza, u okviru Europske unije, da se razvija, da se gradi, da bude otporna, snažna i gospodarski, da bude socijalno osjetljiva i da zajedno rješavamo sve prioritete hrvatskog naroda na najbolji mogući način u sljedeće 4 godine koje su pred nama. Puno se toga učinilo u proteklim godinama, no uvijek ima novih zadaća i novih izazova i novih problema, s obzirom na bitno promijenjen geopolitički kontekst u kojem živimo, na sigurnosne ugroze, važno je da se Hrvatska vodi ozbiljno, odgovorno, pouzdano i da svi naši građani budu sigurni. Ja sam uvijek za to da što veći broj hrvatskih građana iskoristi svoje demokratsko pravo. Biti građanin znači imati puno prava, imati i nešto obaveza. Jedna lijepa građanska dužnost i obaveza je sudjelovati u demokratskom procesu. Svaki su izbori susret politike, onih koji su se odlučili baviti javnim poslom sa svojim narodom, sa svojim građanima. Jedan lijepi demokratski test nakon kojeg znamo jesmo li bili dobri i koliko moramo biti još bolji.